Bismillahirrahmanirrahim. Poštovani postači, dok svojim dovama ispraćamo posljednje ramazanske dane i radujemo se bajramskim blagdanima, prisjećamo se svojih voljenih, pominjemo ih i posjećujemo. Zahvaljujemo se milostivom na njegovoj blagodati sabura da izdržimo post ljetnoga dana i blagodati suosjećanja sa ugroženima i uzurpiranima. Svjesni nakane našeg gospodara da post ostavi traga na nama i da nam pomogne da danas budemo bolji muslimani i ljudi nego što smo to bili jučer, a da sutra budemo bolji nego što ćemo to biti danas. Njegova nakana je da osjetimo tihi jecaj ugroženoga, gladnoga i zaboravljenoga, da pružimo ruku i stisnemo je onome sa kim smo u dobrim odnosima, ali i onome sa kim nismo. Gospodaru naš jedini, pomozi nam da sljedeći Ramazan dočekamo prisjećajući se ovoga. Idul Mubarak, Bajram Mubarak Osun, svim muslimanima svijeta, sa kule Husein Kapetana Gradaščević.